Zaprešićka škola s najvećim brojem učenika primila je novu generaciju prvašića kojih je ove godine bilo u običajnom broju. Osnovna škola Ljudevita Gaja ove godine upisuje 100 učenika u prvi razred, tako da željno ih očekujemo, svi smo uzbuđeni i jedva čekamo start. Brojka je zapravo svake godine prilike, uvijek se vrtimo oko 100 učenika plus minus koji učenik gore dolje, ali uglavnom uvijek se držimo oko toga. Ukupno u školi imamo 880 učenika, tako da jako smo zadovoljni sa našim brojem. Tijekom ove godine u školi je napravljen niz radova na opremanju i uređenju, koji su bitni za kvalitetno izvođenje nastave i ugodan boravak učenika. Prije svega postavljena su sjenila na prozorima južnog pročelja starog dijela zgrade. Zatim uređen je glavni ulaz, to roditelji već sada mogu vidjeti, modernizirana je portirnica, isto tako dio blagovaonice, knjižnica, zbornica, prostor u kojem borave učenici posebne odgojno obrazovne skupine koja je ustrojena početkom prošle školske godine. Zidovi učionica razredne nastave, dakle za učenike od 1. do 4. razreda, osvježeni su novom bojom, a instalirano je i parkiralište za bicikle, što je učenicima škole izuzetno važno. Napomenimo još da u skoroj budućnosti slijedi još i izgradnja nove atletske staze, a pored školskog pribora, udžbenika i radnih bilježnica, grad je za prvašiće pripremio korisnu vrećicu s porukom da zajedno sa svojim roditeljima pomognu u kreiranju programa i sadržaja u gradu Zaprešiću, koji će uskoro dobiti titulu Prijatelj djece.